Dobar dan ljudi, danas ću vam pokazati kako da nacrtate ljutu pticu iz igrice. I krećemo. Prvi korak. Nacrtate jedan pravilan, veliki, krupan krug. Onda nacrtate gore kako perje ili to i to sa strane. Samo 3 sa strane. Onda nacrtate kljun koji ide ovako, ovako, ovako i ovako. I četvrti korak. Nacrtate obrve. Onda ih obojite u crnu boju, ali ja to neću sad radim. I peti korak nacrtate ovako, kao nešto za oči i tu nacrtate 2 kružića. I to je sve za danas, za crtanje ljutih ptica i doviđenja.